baš prvi put sam došao kao predsjednik SDP-a, da imao sam priliku ovdje razgovarati sa Martinom Schulzom, s kojim sam i nekoliko puta boravio i na neformalnim druženjima. Želim mu puno uspjeha i sreće na sljedećim parlamentarnim izborima u Njemačkoj. To će za socijaldemokraciju biti važno. Situacija nakon Brexita je složena. Ako Brexit donese Velikoj Britaniji gospodarski pad, što bi mogao, to će biti snažna poruka svim ostalim zemljama Europske unije, kako je Europska unija ipak potrebna i kako je potrebno više Europske unije. Hrvatska je tu snažno na tragu europskih vrijednosti, jer ono što smo uspjeli vidjeti do sad je da konzervativci dijele benefite, a socijaldemokrati dijele vrijednosti. Nakon što više nema benefita, ostaje samo strah koji se reducira, dakle, s jedne strane nude strah, s druge strane obećavaju lažnu zaštitu i takva je trenutna situacija u cijeloj Europskoj uniji. Izazovno vrijeme je pred nama kao socijaldemokratima. Vjerujemo da će socijaldemokracija opet postati vodeća snaga u cijeloj Europi, posebno nakon pobjede Martina Schulza u Njemačkoj, jer nakon izlaska Britanije, ono što je u ekonomskom smislu bi moglo biti kletva za Britance, moglo bi biti blagoslov za čitavu Europsku uniju. Hrvatska i hrvatska socijaldemokracija je najsnažnija socijaldemokracija u regiji. Nama je važno biti lider, voditi europske procese i garantirati stabilnost u regiji, koja je nestabilna u ekonomskom smislu, ali i u političkom smislu. Vi ste svjesni da je Bosna i Hercegovina u jednoj situaciji u kojima nema efikasni državni politički sustav. Važno je za cijelu regiju da Bosna i Hercegovina, a Srbija, a i druge zemlje Zapadnog Balkana što prije budu integrirane u Europsku uniju. To će biti dobro ne samo za njihove građane, nego to će biti dobro i za Hrvatsku, za naše susjedstvo i za stabilnost cijele Europe. Ja znam da ta tema nije baš popularna nakon Brexita, ali to je iznimno, iznimno, iznimno važno. Hrvatska je tu spremna biti partner, spremna pomoći tim zemljama da se pridruže Europskoj uniji, pogotovo sada, kada vidimo da se jedna velika ekonomska kriza, koju sam i danas spomenuo ovdje, a inducirana je Agrokorom, čiji prihodi sudjeluju, to jest čine 15% hrvatskog BDP-a, preljeva na cijelu regiju. Donesen je Lex Mercator u Sloveniji i mi smo upozoravali da će se to dogoditi. Ono što je najgore je kad vi jednom donesete u Hrvatskoj zakon kao Lex Agrokor, onda možete očekivati s pravom i reakciju susjeda. To se ne smije dogoditi. Dakle, privatno vlasništvo je neotuđivo i ne smije se događati da zemlje u regiji povođeni hrvatskim iskustvom donose slične zakone i na taj način direktno ugrožavaju privatno, ako hoćete, i hrvatsko vlasništvo u svojim zemljama. Na to smo upozoravali i ukoliko se dogodi da tim zakonom hrvatska imovina bude blokirana i u Sloveniji, i u Bosni i Hercegovini, i u Srbiji, to će biti ravno činu nacionalne veleizdaje.